Došto. Slušaj me, ja sam samo rekao da prvi dio može ići diskretnije, ali u refrenu se moraš malo na slovanka. Samo to. Dakle, ovo malo blaže, a u refrenu malo izađe. Dobro. Eto, ništa. Klana soba, crno vino pije, čini mi se ko da mrzim sebe. Stare vatre ugasle u trenu, tako malo osta mi od tebe. Teče rijeka, još te uvijek sanjam, da li će mene tko noćas čuti. Uspomene ne volim i neću, tvoj se korak u daljini sluti. Ne tražim istinu. Ajmo od refrena, nizak si. Ne, nizak si da ne tražim. Okej, ajde. Ajde, pusti još ovu, da. Ima sam ja napokon odlučio da te pjesme, od tih 700 pjesama ili 1000 pjesama koje sam ja snimio, ja izaberem 12 pjesama, da Mati Došanu prisilim da radi razvan desnom rukom, svi 12 pjesama, značiš me, i normalno sam dao to Croatia Record, i sad, zahvaljujući toj ploči, jer to je moja zadnja ploča, svi umjetnici koji prodaju 500 ploča, oni će moći dalje 6 godina raditi, jer će Croatia Record izdati ploču. Razumiješ nam se raditi? I to ti to. A vas veseli sad ovo ponovno u studiju? I vas veseli to sa ponovno u studiju, ponovno s Matom? Veseli me, zato što sam ja došao i rekao što hoću, izabrao pjesme, ja nisam nikad već pjesme, ja bi izabrao tekstove. Uh-huh. Kod Novkovića, ali nisam birao pjesme, zamišljam se dalje. Imam strašne pjesama, ali imam pjesama i lijevi, zamišljam se dalje. I sad šta se dešava? Dešava se to da sam ja od tih 700-800 pjesama izabrao 11. Prvi put u životu ja pjevam jednu pjesmu koju ja nisam pjevao. To je pjesma ono Kraj jezera. Znaš, jer je to pjevala moja žena Lidija, to nisam nikad čuo u životu. Ona bi to meni pjevala Kraj jezera, je natura mala, i to se meni dopalo. Ja sam rekao Došanu i Lovretu, snimajte to. A nikad nisam čuo. I imam jedan duel sa mojom čeri. I mislim da je to zadnja ploča, apsolutno najbolje što Mišo Kovač dao, i Mišo Kovač više nikada neće ući u studiju. To je oproštaj od mojih fanova i to je za gušt mene, moje čeri, mojih fanova, a najviše mene. Ne razumiješ da me se radi. Ja sam bio zadnji put na televiziji kod Stankovića i ti si nešto govorila Areni sa mnom, ono, usko je tako bilo. I mene nisi nikad čula i samo ćeš od moju ploču, više me nikad nećeš na televiziji, vidjet ćemo na moju čir koja je zgodna, lipa i jako, i piva jako dobro, ali pjeva krive pjesme. Ona pjeva krive pjesme, ali će početi pjevati, ne, to je ta, nema to, ali će početi pjevati pjesme. I to je kraj puno sreće, kako se vi zovete? Anja. Na Vanja, tako, ali ova emisija CMC. Puno se že CMC-u, bilo mi je drago, vi momci koji vozite, pazite kako vozite, pozdravljam vas Mišo Kovač, hvala lijepa. U slučaju da je ovo uistinu Mišin posljednji intervju, možemo vas samo tješiti činjenicom da ćemo ga još dugo slušati na novom i posljednjem nosaču zvuka. I ako je ovo bilo uistinu posljednje obraćanje javnosti, još samo možemo reći da se osjećamo počašćeno.